Galerija Dalvić jedna je od najstarijih na svijetu. U njoj se nalaze stotinak remek dijela poput Rembrandta i Rubensa, vrijedne milijune, ako ne i milijarde dolara. Među dijelima starih majstora neprocjenjive vrijednosti nalazi se jedna reprodukcija, vrijedna 126 dolara. Posjetitelji su stavljeni pred izazov da pogode koja je od 270 slika lažna. Je li to ova? Sjenčanje je nekako prenaglašeno. Ili ova? Potezi kistom kao da su bili previše užurbani. Možda ova? Djeluje kao da se još nije ni osušila. Stavljanjem reprodukcije u originalni okvir otvarate mogućnost da se sumnja u svaku sliku, što ohrabruje posjetitelje da svakoj slici priđu s većom pažnjom. Galerija je poslala fotografiju visoke rezolucije originalne slike u Kinu, gdje se slika najveći broj replika na svijetu. Na jugu Kine slikanje reprodukcija bilo kojeg razdoblja ili stila veliki je posao. Umjetnici vježbaju i usavršavaju se u stvaranju replika. Samo u jednom selu godišnje se proizvede 5 milijuna reprodukcija. Time dolazimo do zanimljivog pitanja. Po čemu se određuje vrijednost umjetničkog dijela? Filozofi se ovim pitanjem bave tisućama godina. Vrijednost umjetnosti nije samo u izgledu. Riječ je o proizvodu nečijeg truda, tehnike i originalnosti. Dobro je imati izložbe poput ove, jer umjetnost sve više postaje imovina. U posjedu je 1% najbogatijih, koje slike drže pored dionica i obveznica. Ipak izložba poput ove natjera vas da gledate u slike i da ih cijenite zbog njihove ljepote umjesto zbog cijene. Posjetitelji imaju vremena do kraja travnja da prepoznaju sliku za koju misle da je naslikana u Kini. Nakon toga, reprodukcija i original će biti izloženi zajedno, kako bi javnost mogla vidjeti što je umjetnost.